I što je tamo? O, pa to je ono što želim jesti. Ukusnu tortu. Wow, pokušat ću. Hej, ovo boli. Da, nema problema. Uzmemo kalup kvadratnog oblika. Izrežemo biskvit i uklonimo više. Uhvatila sam još jedan trokut. Baš tako. I ovdje također. Što je to? Idemo. Hajde. Dobar posao, Patty. Skoro smo na cilju. Tamo? Prekrasno. Da, hvala, bako. U redu. Sada imam i kvadratni oblik. I imam super bubu. Možeš li mi pomoć? U redu. Što trebam učiniti? Pa, mislim da će to ispasti prilično lijepo. U redu, zarolajmo to. Još malo. I gotovo je. Vidiš? Fina torta kuća. Kako ti se sviđa? Je li spremno? Kako je to smiješno. Uzet ću orašasti preljev ovdje i izliti debeli sloj preko svega. Da. Završeno. Ne. Ovo će se koristiti. Sjajno. Pažljivo s tvojim tornjem od vafla. Oprosti, bako, ali možeš ga držati tako neko vrijeme. Ukrašavam tortus. Ovi vafle. Bit će prekrasno. Pogledaj to, zar ne? Ne mogu više izdržati. Što se događa? Kakve gluposti, bako. Možeš li sada držati moju čokoladnu kulu? Što? Ljudi, iskorištavate me ovdje. Prestanite. Pa, samo na neko vrijeme, bako. I ja trebam ukrasiti svoju kuću. Ali čokoladom, ne vaflima. O da, ovo je savršeno. U redu, bako. Vidiš? Da, ali moj je bolji. Ne, to nije... Siguran sam da je moje. Ne mogu više stati. Ups. Što si napravio? Bilo je gej. Ne, mi smo... Rivali za dobro. Kladim se da nemaš Kit Kat čokoladu u tvom dimnjaku. Pa, nemam, ali ću imat. Od tekućeg Huba Buba. Ne brinite, ljudi. U redu. Što se opet događa? Prestani. Ti si... Izluđuje me. Gotov sam. Trebam napraviti tortu također. Evo lubenice. Neka je sada nasjeckam. Vaka je gotova. Sada trebam ukrasiti sve korom i dodat malo grožđa. Ovo je zdravi izbor za tortu. Više bobica i voća. Hvala što gledate. Ovo je savršeno i ne samo kuća, već i dvorište. Vidiš, gotovi smo, dušo. Wow, ima toliko različitih kolača. Pogledaj onaj tamo. Od lubenice je. I vafli. Neka probam ovaj prvo. Toliko čokolade unutra. Ovo je uzbudljivo. Ukusno. Tako dobro. U redu, da probam ovaj. S Huba Bubom. Wow. Tako cool. Hvala, Seko. A sada ovo remek dijelo od lubenice. Wow. Tako lijepo i sočno. Sviđa mi se. Ima grožđa u vrtu. Wow. Tako osvježavajuće. Pa, ova kombinacija je pobjednička. Vidiš? Rekao sam ti. Zdravo pobjeđuje najbolje. Hvala. U redu. Što imaš tamo, dušo?
Pa, ovaj put želim da mi napraviš sendvič. Ukusan, molim te. U redu. O, to je jednostavno. Naravno. Napravit ću sendvič ovako. Režem kobasicu. Na okrugle komade. Savršeno. Imam puno stvari ovdje. Ha? Ali koja je to nijansa? Wow. Da, treba će mi ovaj prekrasni kalup za leptira da izrežem kruh različitih boja. O, zar to nije prekrasno? Pa, dopusti Malo mi da vrhnja. koristim mod. Posložite razno voće na vrh kreme i Uključeno. zatvorite s još jednim listom kelja. O, savršeno. Hoćeš malo slame? Ne. Popi se. Pa, koristit ću i obojeni kruh, ali dodat ću malo čokolade. Ne, neka krema. O, da, čokolada je ukusna. Sad preli marmeladu preko toga. Volim to. Evo Haribo marmelada. Napravit ću nekoliko slojeva. I moj sendvič je spreman. Vidiš? Savršeno. O, kako lijepo. Bravo, Dušo. Wow, što je to? Pa, nastavljamo s sirom, povrćem, kobasicom. Dobro, a sada još jedan sloj ovdje. Ovdje su rajčice, krastavci. I još kobasica. Naravno, sve zatvaramo s još jednim slojem kruha. Gotovo je. Savršeno, evo. Idi. Wow, kakav dugačak sendvič. Super. Nadmašili ste sebe, šefe. Pa, što je to? Neka prvo probam ove male. Pogledaj ove slatke leptire. Kremasto i fino. Sviđa mi se. Tako ukusno. Neka probam drugi šareni sendvič. O, s čokoladom i marmeladama je. Tako dobro. Obje su tako slatke. Ali dopustite da probam ovaj ogroman sendvič iz šela. Wow! Daj recimo s Bogom. O, sočno. Ima sve što sam htio. Kobasica, sir, rajčica i krastavac. Tako osvježavajuće. To je pobjednik. Stvarno? Baš mi je drago. Kakav blagoslov. U redu. Da vidimo. Ovaj put želim sladoled. Je li to sve? Ni problem. Moram srati o tome. Pa, imam ideju ovdje. Dopusti da te malo osvijetim. Ja sam- Zlatni dečko, uzimamo ovo. Zlatni konus ovdje da napravi slona. Sladoled. I evo ga. Savršenstvo. O, što sjaji tako jako? Ne vidim ništa. O, gdje je moj blender? O, evo ga. Da stavim malo rajčica. U redu. Sada malo limuna, brokule i sve to pomiješaj. Ured. Hej, prijatelju. Miris je ništa. Ulijevam ga u kalupe. U redu. Savršeno. Sad to trebam zamrznuti. Kako da to učinim? Bako, daj da ti pomognem. Imamo ovdje ovaj sprej za zamrzavanje. Ah, hvala ti slatki maleni. U redu. Sada trebam ovu mrkvu i trebam napraviti rupu u njoj kako bih napravio kornet za sladoled. Ah, savršeno. Idemo natočiti sladoled. Oh, kakva zdrava grickalica. I sve boje su ovdje. Izgleda kao semafor. O da, u pravu si. Ovo je strašno.
U redu, ali imam savršeni sladoled od jagode. Pogledaj boju. A evo i mog zlatnog korneta. Sipam malo sladoleda u njega. Naravno, hajdemo izliti zlatni sirup. O, da. Voila. Savršenstvo. Ovo je savršeno, jer je zdravo. Hajde, šefe, morate se složiti. Pa, ovo je jednostavno ukusno. Čekaj, jesi li već gotov? U redu, imam ideju. Oslikat ću zidove čokoladom i preliti ih mlijekom. Da, ova kanta je baš prave veličine za sladoled. Dobro, sada dio s mlijekom. O da. I malo sirupa, naravno. Sad sve pomiješajmo. O da, i zamrznimo sve. Savršeno. Sada je moj ogroman sladoled gotov. Tako je težak. Gotovo je, Seko. Dobar tek. Vau, kakav veliki sladoled. Zlatni kornet, sladoled je ovaj. U redu, probat ću prvo. Što je to? Rajčice? Ne slažeš Žao se mi do je. sladoled? Wow, pa, probat ću ovaj zlatni kornet, zlatna šaka. Tako ukusno. Volim jagode. U redu, da probam ovaj ogromni sladoled. Vau, baš je težak, ali nevjerojatno je ukusan. Oh, da, divovski sladoled. Pobjedio sam? Hura! Kako je to moguće? To sam učinio sa zlatom! Već sam shvatio što želim. Poslaću ti ovaj avion s mojom željom. Ulovi ga. Oh, wow. Pa, da vidimo što je Jess nacrtala. Oh, to je torta. Joj, tako jako želim tortu. U redu, pa već počinjem praviti. Trebam Barbie, tako je lijepa, Jess voli lutke. Ali počet ćemo s tortom. Barbie, sjedni ovdje za sada. Odlično. Sastavljamo tortu i prekrivamo je ružičastom kremom. Izravnavamo je slastičarskom lopaticom. Wow, Barbie, pomažeš li mi? Hvala ti, spasitelj si. Volim te. Sada Barbie treba umetnuti u tortu i vadimo hladnu fantu. Toliko je hladna da se pretvorila u žele. Da, sigurna sam da je treba istisnuti na tortu. Tako je ukusno. Moj kolač bi trebao nalikovati pravom bazenu. Pogledaj kako je lijep. Super, pa imam bolju ideju. Za početak oblikovat ću lubu od mastiha. Baš tako. Pogledaj kako dobro izgleda. Sada ga stavljamo na tortu. Oduševljena sam. Kuharice, pogledaj. Danny nije smislio ništa. Čak se ni čokolada ne može razbiti. Idem po to. Sad. Ova čokolada je tako tvrda. Ne mogu to učiniti. U redu, imam bolju ideju. Trebam svoje Hulk rukavice. S ovim rukavicama nijedna čokolada mi ne može odoljeti. Ja sam Hulk. O ne, Danny izgleda ljutito. Udari. Wow, to je puno snage. Odakle ti to, Danny? Razbimo čokoladu. I što smo dobili? Savršeno. Stavi to u zdjelu. Sljedeće, trebam rukavicu Ironmana i otopiti čokoladu. Prekrasno. Sada je tekuća i možemo je preliti preko torte. Sve i puno toga.
ću ga ukrasiti s Kit Katom. Bočnih strana. Izgleda nevjerojatno. Sada stavimo mog omiljenog Hulka na vrh. O, izgleda će tako prekrasno. Izgleda odlično na vrhu torte. Zatim ukrasite s M&M's. I gotovo. Pa, dao sam sve od sebe. Što radiš? Nemoj jesti moju tortu. O, točno. Ovo je za tebe. I ja ću probati. Wow, odličan posao. Gdje da počnem? O, torta je prekrivena šarenim konfetićima. Probajmo ovu. Sviđa mi se. A tko je ovo? Lubu. Cool. Sviđa mi se. Hajdemo probati. Ukusno. Ovo je Hulk torta. Probajmo i nju. Unutra je zelena. To je cool. Hajdemo je okusiti. Ovo je nešto posebno. I čokoladna je. Super. Ima li Hulk dobar okus? Au. Je li ovo prava igračka? Tko stavlja nejestive stvari na tortu? U redu, probajmo sljedeću. Sviđa mi se ova s Barbie. Izgleda kao da je u pravom bazenu. Probajmo i ovo. Tako ukusno. Sviđa mi se. Ali svoju pobjedu ću dati Čepu. Hvala ti, Jess. Tako je lijepo. Pa, što da odaberem? Tako je ukusno. Dej, čekaš svoj novi zadatak. Želim pomfrit. Čak znam što trebam učiniti. Počnimo s krumpirima. Sada ih trebamo izrezati u spirale. Imam poseban alat za to. Pogledaj ovo. To će obaviti posao vrlo brzo. Da, bit će tako lijepo. Uzmemo dio krumpira, razvaljamo ga i zatim zarolamo u ovaj prekrasan cvijet. Sada ga stavimo na štapić i pogledaj što sam napravio. To je krumpirova lizalica. Wow, šef, to je sjajna ideja. Sada ga umočimo u fritezu. Dobro ga ispržimo. Kada je sve spremno, stavimo ga na tanjur. Sve što preostaje je preliti ih senfom i kečapom. I to sam već učinio. Divno. Spreman sam. Tiffany, što si smislila? Pa, kuham krumpire, trebam papar i sol, a sada ću dodat malo brašna i zgnječiti ih. Budi aktivniji s tim. Trebam ih zgnječiti. Savršeno. Ispalo je da je to pravo tijesto od krumpira. Miris je nevjerojatan. Sada samo trebam razvaljati u tenki sloj, izrezati srca više od toga. Nešto nedostaje mojim krumpirovim srcima. Znam. Danny, daj mi Cheetos. Moram ih zdrobiti. Sada imam krušne mrvice. Savršeno. Umočimo srca u ove krušne mrvice i pržimo ih u dubokom ulju. Čekamo da se isprže i vadimo ih van. Divno. Što je ovo? Zašto je kora posvuda po kuhinji? Pa, upravo sam odlučio ogulit krumpire. Brže je s bušilicom. Krumpiri su savršeno čisti za nekoliko sekundi. Sada ih režemo, a za to koristimo katanu. Uspjelo je. Sada mogu pržiti krumpire plamenikom. Bit će brže na ovaj način. Prenesi u kutiju dinamita iz Minecrafta i dodaj kolu i šalicu, a imam sve spremno i mi također. Dobar tek, Jess. Wow, hajdemo to napraviti. Izgleda ukusno. Želim početi s srcima. Probajmo. Dobro je. Što je sljedeće? Wow, to je kao moj lizalica, ali napravljeno od krumpira. Smiješno je.
hajdemo probat. Zanimljivo. Što je sljedeće? Točno, evo kvadratnog krumpira. Super, i to je ukusno. I tu je kola i šalica s dinamitom. Idem probat. Krumpir i kola. To je savršena kombinacija. Tako dobro. Pa, Danny je pobjedio u ovoj rundi. Da, pobjedio sam. Nikad ne bih pomislio na to. Hvala ti, Jess. Sada mi napravi jelo u duginim bojama. Naravno, ja sam savršeni robot za kuhanje. Mogu savršeno skuhati bilo koje jelo. Jesi li ti konkurencija, Bog, djevojko? Je li to onaj s smiješnim šeširom kuhar? Bog, šefe. Što si smislio? Uzimamo šareno tijesto, istisnemo na papir za pečenje i dugine boje. Pogledaj ovaj prekrasan uzorak. Odlično! Sada ga šaljemo u pečnicu i imamo dugin biskvit. Što si smislio? U redu. Idem dalje. Istiskujem kremu na biskvit. Ovo će biti nadjev. Sada razmaži kremu po njemu i sve što preostaje je zarolati ga. I gotovo je. Gledaj, robote, to je savršeni rainbow roll. I ja želim napraviti svoje jelo. Stiskam šareno tijesto u kalup jedno po jedno, točno u sredinu. Šef, gledaš li? Da. Možda si bolji od mene. Sada možemo sve staviti u pečnicu. Iako sam i sam hodajuća pečnica. Pogledajmo, izgorio sam to. Zaboravio sam smanjiti temperaturu. Ali kako je to moguće? Ne brini, robote. To se svima događa. Čekaj, a što bih ja trebao učiniti? U redu. Pa, to je to. Uzmimo gotovu tortu i otvorimo je. Odlučio sam iskoristiti trik i samo uzeti gotovu tortu. Ups! Slučajno sam bacio tortu iako sam htio poklopac. Vi ste takvi gubitnici. Možemo mi to, Gloria. Ne plači. Evo malo šećerne vate. Šećerna vata. Hvala ti. Obožavam je. Probajmo. Pada. Dođi, imam ideju za jelo. Stavimo šećernu vunu u poklopac torte, ali trebam više šećerne vune. Tako sam tužan. Stvarno? Mogu te razveseliti s još šećerne vate. Evo još. Hvala ti. Iako, znaš, trebam više. Super. I hajdemo imati više. Stavi sve na poklopac. Robote, daj mi još šećerne vate. Moj plan uspijeva. Uz pomoć robotove šećerne vate uspjela sam napraviti svoju vlastitu tortu od šećerne vate. Sada stavimo poklopac i uklonimo ga. Uspjelo je. Prekrasno je, zar ne? Da, ispalo je odlično. Ozbiljno? U redu, Jess, probaj. Wow, čekaj, je li ovaj kolač izgorio? Da, neću to jesti. Smrdi na paljevinu. Jedan zalogaj i odvratno je. Sada trebam nešto ukusno. Pogledaj to, to je rainbow roll. Tako ukusno. Fino. Što je sljedeće? Ova torta izgleda kao oblak. Probajmo je. I to je šećerna vuna. Super! Volim šećernu vunu. Gloria odnosi pobjedu. Jupi, pobjedila sam. Sretna sam. Hvala svima. Robote, pomogao si mi. Je li vam se svidio? Bog? Phoebe? Wow, šef Cat kuha za nas. Ne, kuha za mene. Želim tortu. To je lako čak i za mačku. Mijau! Treba će mi obični keks. Smrvit ću ga u mrvice. Idemo dalje. Stavljamo ga u naš kalup. A sada krenimo s kuhanjem. Trebamo malo želatine u kipućoj vodi. Malo plave boje.
kapi. Ovo je bilo dovoljno. Ulijevanje u kalup. Ometena sam. Evo crva. Pecam. Oh, pogledaj mene. I evo naše ribe. Zaista bih je voljela pojesti, ali stavila sam je u žele. Pogledaj samo to. Ispalo je savršeno. Već sam napravio tortu. Previše je ukrašena. Uzimamo prozirni kalup i stavljamo čokolade različitih boja u njega. Sada malo zagrijavamo da se sve otopi. Pa, ostaje samo podići kalup i pogledajte kako se čokolada širi oko torte. Nevjerojatno! Pa, sad možemo početi s ukrašavanjem. Koristit ću marshmallows, malo ovdje i ovdje i naravno duga. Marshmallows su poput oblaka na ovaj način. I ukrasit ću svoj kolač s nutellom. Tako je ukusno. Prelijevam svu nutellu na kolač. Pogledaj kako teče. Ne razumijem. I ružičaste poklopce za tortu. Moja sestra to obožava. Što misliš? Adnan, Shepkat. Jesi li ti to učinio? Kako bih mogao? Pa, stavit ću to ovako. Nadam se da Wendy to neće primijetiti. Wow, sve izgleda tako ukusno. Želim započeti s ovom Kit Kat tortom. Što? Pričekaj malo. Ne, neću pojesti tu krafnu. Torta u duginim bojama. Napravljena je od čokolade. I sama torta je nevjerojatno ukusna. Sjajno. Sviđa mi se. Probajmo ribu s marmeladom. Oduševljena sam. I torta! Nikad ovo nisam probala prije. Vau! Šef Kat je pobjednik. Najbolji. Ja želim... Sendviču, napravi mi najukusniji na svijetu. Oh, Shark Tear. Što radiš? Trebam zdjelu za svoj sendvič. Tko će mi to donijeti? Idemo dalje. Neka konzervirana mačja hrana. To je nevjerojatno. Evo ga. Pa... Još nisam gotov. Uzmimo malo šunke. I sjećam detalje za sendvič. Sada trebamo malo sira. Nevjerojatno! Skupljam sve i vojla. Ne mogu otvoriti ovaj sladoled. Šef Kat, hoćeš li mi pomoći? Naravno. To je jako cool. Moram mu zahvaliti. Evo svježeg mlijeka. Hvala ti. Sada krenimo praviti sendvič. Biće sladak. Neki sladoled i vafli. I čokoladni sirup na vrhu. Posipajmo to s medicinskom bombonom. Izgleda tako ukusno. T-R-I-S-H-I-O-U-S. Što je s Phoebe? Napravit ću najviši sendvič za Wendy. Sloj tosta, malo sira, rajčice, šunka, list salate. Gdje je moja šunka? Sigurno sam je tamo stavila. Dobro, nastavimo dalje. Čekaj, što? Gdje je moja šunka?
malo čudno. Gledam to. Moja omiljena šunka. Idem da... O moj Bože. Znao sam to. Pa, idemo dalje. Skupljam svoj savršeni sendvič. Gotovo! Wendy, možeš probati. Ovo je za mene. Nikada nisam vidjela tako veliki sendvič. I tako je ukusan. Nemoj me preplašiti. O, šef Ken, ovo je slatko. Riba! Pa, pokušajmo s ovim. Moj omiljeni sladoled od jagode. To me iznenadilo. Ti si pobjednik, brate. Stvarno? Ne, pobjedio sam. Toliko sam se trudio. Pripremi mi koktel. Želim da bude sladak i ukusan. Tako je jednostavno. Treba mlijeko, volim ga, kobasica i sve izmiješati. Pa, to je prilično brzo. Savršeno! Ulijevamo ga u našu šalicu i pogledaj to, moje oči zastanu. Nevjerojatno. Upad kojega? Evo naše slavne. Napravit ću koktel od prirodnog limunovog soka. Idemo ga iscijediti. U moj šejker. Sada trebam pantu s okusom grožđa i eksplozivni karamel s okusom grožđa. Ubacujem sve sastojke u šejker. Hvala. Protresti ga. Točno si shvatio. Mislim da je sve spremno. Uljevam u čašu, umetanjem slame i ukrašavanjem limunom. Quentin, hajde, moraš kuhati. Imam savršenu ideju. Ne moram ništa kuhati. McDonald's će to učiniti za mene. Gdje je? Što je to? To je grozno. Jesi li ti kurir za dostavu iz McDonald'sa? Hvala! Doviđenja! Noćna mora! Juhu! Evo mojih koktela! Sa kobasicom? To je odvratno! A što je ovdje? Što radiš? Čekaj! Izvrsno! Užasno! To je sjajno! Svidjelo mi se! O moj Bože! Wendy, jesi li dobro? Phoebe pobjeđuje! Hvala ti, Wendy! Volim te! Hvala! Zanimljivo. Što je ovo? Želim da svaki od vas pripremi krafnu za mene. Biće gotovo. Ovo će biti najčni donut. Što ne radite za svoju voljenu unuku? Mislim da je priprema krafni u posebnom uređaju vrlo zgodna i brza. Samo trebate... Značajka za tijesto. Da, mogu to učiniti. Da. Samo će moji krafni biti u boji, jer je to puno zabavnije. Unučice, ti si prava sanjalica. Da, ima previše šlajma. Vidi kako pravi krafen treba izgledati. Crni su, ali vjerojatno su ukusni. Crna boja najbolje ide s crvenom, pa ću preliti crvenu glazuru po svojim krafenima. I dodat ću malo bijelog na vrh. Odmah. Hajdemo to učiniti da postane još ljepši. Što? Rukom mi odmah donesi duboki tanjur. Uliću u njega sirup od jagode.
Savršeno. Onda ću staviti, ali u Sančeza. Za što? Ali Sada u gledaj svakom samo. slučaju. Želiš li trik? Gledaj, ovo je krv. O, tako sam preplašio staru gospođu. Ma daj, to je samo sirup. Trudim se zbog tvoje unuke. Želim da okusi ne samo ukusne, nego i lijepe krafne. Da, izgleda prilično cool. Da su mi to donijeli, pao bih u nesvijest Naravno. od... Sad ću vam pokazati kako normalne krafne trebaju izgledati. Prvo, nema apsolutno nikakve potrebe da ih napravite crne. A za ljepotu, malo šećera u prahu bit će dovoljno. Samo pogledajte kako je lijepo. Ljepota su moje krafne. Dovoljan je jedan pogled na njih da se razveseliš. Ali da ih učinimo još zabavnijima, zašto ne dodati malo šarenih ukrasa? Ipak, prvo treba otvoriti ovu prokletu teglicu. Ma daj! Da, Rebeka, otvorila si staklenku. Malo izgledam kao Postao je on. puno veseliji. Glavna stvar je da je završilo na krafnama. Margo, vrijeme je da izabereš pobjednika. Oh, jednom su pravili To je krafne. u njenom vlastitom stilu. Izgledaju prilično jezivo, ali zapravo su vrlo ukusni Džami. i služe se sa sirupom. To je sjajna ideja. Ušut. Bako, sada ću probati tvoje krafne. Neću lagati, bile su onako prejednostavne, ali Rebecine krafne izgledaju mnogo zanimljivije. Nadam se da su i ukusne. Ovo su najukusniji donuti koje sam ikada probao. Ti si pobjednica. Volim i ja tebe, Margot. O, kad već jednom prestanu plašiti staricu. U ovom krugu moraš napraviti koktel za mene. Ukusan i lijep. Biće to gotovo. U redu. Nema problema. Dobro. A jedna vilenjaka. opcija je napraviti koktel od onoga što Margot najviše voli. Na primjer, možeš početi s bombonima toksičnog otpada. Ali ne trebam lizalice same. Trebam pretvoriti te bombone u tekuću masu. Općenito, trebam ih rastopiti. Savršeno. Sada je vrijeme da dodamo bombone Skittles. Idemo na to. Nema sumnje u to. Svi vole ove slatkiše. Ali prvo ih treba podijeliti po bojama, tako da se kasnije lijepo rasporede među našim bojama i ukusnim čašama. A sada je vrijeme za Sprite. Idemo ulit. Ne, tek smo sada sklopili dogovor. Gotovo je nemoguće otvoriti. Upotrijebit ću ukosnicu za to. Kako to? Što se Slatko. Ruka! Jadna Rebeka. U redu sam. Upravo sam se istuširao sa Spriteom, ali to nije sve. Kakav je to koktel bez šlaga i malo bombona? Moj remek dijelo je spremno. Ti si tako sjajan, ali tvoji kokteli uopće nisu zdravi. A Margot trebaju vitamini, pa koktel treba biti što korisniji. Vitamini su uglavnom u povrću. Pa zašto ne napraviti povrtni koktel? To miriše izvrsno. Sigurna sam da će Margot biti apsolutno oduševljena. Sumnjam u to. Započet ću praviti Hvala svoj što ste koktel gledali. s jagodnim sirupom. Ulit ću ga u čašu kako bi odmah izgledao puno ljepše. Zatim će Sprite doći na red, kojeg ću malo doraditi uz pomoć zelenog sirupa. Panto, trebam tvoju pomoć opet. Još malo šlaga za mene. Jednog dana ću uništiti ovu stvar, tako je jeziva! Hej, i to je još Krema. uvijek moja stvar. Hvala ti. Sve si uradio kako treba. I samo se šale. Napokon, dodat ću kremu koktelu i naravno, zašto ne ukrasiti marmeladnim okom. Po mom mišljenju, ispalo je super. Margot, odluči koji koktel je pobjednik. Wednesdays uvijek ima najoriginalniji. U redu, da vidimo. Nije li to vrlo ukusan koktel? Marmelada je samo šlag na torti. Ili točnije, oko. Bako, jesi li opet napravila mješavinu od povrća? Znaš da ne mogu Moram to podnijeti to. riješit. Ble, odvratno.
I moja sestra je opet smislila nešto fora. Hajdemo probati kako to izgleda. Nevjerojatno! Rebeka, opet si pobjedila. Hura, ne brini, Ili još uvijek ćeš kuham. jednog dana imati sreće. Iznenadi me s ukusnom tjesteninom ovaj put. U redu. Ahem, da. Imam par misli. Tjestenina? U redu. On je blesav. Nema Lakša ništa. sam od kuhanja špageta Moja za moju... unuka. Znaš li kako ću znati da je voda u loncu vruća? Dječaci. Ruka će mi pomoći. Nikad to ne pokušavajte kod kuće, jer stvar uopće ne osjeća toplinu. Iako, još uvijek je neugodno za nju. Gotovi špageti su dosadni. Zašto ih ne bih skuhala sama? Imam brašna. Apsi! Sad svi imaju brašno. Ne viči, bako. Nisam namjeravao. Trebaš mjesiti tijesto. A za to trebaš dodati sirova jaja. Marko? Zatim sve dobro razvaljaj. Dakle, osnova je spremna. Vrijeme je da obojiš tijesto kako bi špageti ispali svijetli. Zatim, trebate razvaljati tijesto u posebnoj mašini. I onda ga izrezati u smjesu za špagete. Tako će moja obojena tjestenina uskoro biti gotova. Čak i kupovne špagete mogu biti kuhane s Želiš ljubavlju. li to? Međutim, zbog ove juhe ne mogu vidjeti ništa. Rebeka, jesam li pretjerao s kečapom? Sad bake to nisu ni otvorile. Što sam ja? Kakav užas! Srijeda! Pogledaj, obično voliš ovakve predstave. Rebeka, hvala za salvete. Napokon ću moći nastaviti kuhat tjesteninu. Imam još jako malo za dodat. Kečap na špagete. Ukusno, ali tako dosadno. Znaš li kako napraviti špagete zanimljivijima? Trebamo ih obojiti u crno. Baka mi je dala zanimljivu ideju. Zašto ne dodati rog mojoj porciji s kečapom i okom? Sviđa mi se ova ideja. Jako je zastrašujuće. Još jedna stvar je moja šarena tjestenina. Dobro cijenjeno. Lijepo. Srijedo, hoćeš li prestati strašiti me već jednom? Hrana je opet vrlo zanimljiva, prijatelju. Ovo nije tjestenina. Bako, ali ti praviš klasične špagete s kečapom. Prilično su ukusni. Ti si bila moja djevojka. Pitam se što je Rebeka smislila. Nadam se da su ovi špageti ne samo lijepi, već i ukusni. Posebno za tebe, Rebeka, opet si pobjedila. Skoro sam zaboravila jednu stvar. Donijela sam ukosnicu baš za tebe. Mislim da će ti dobro pristajati. Ne nosim takve stvari. I ovaj put pripremi mi Cezar salatu. U redu. Jednostavno. Mogu pripremiti salate. Pokušat ću. Preglasno je. Za Cezara je najvažnije ne štedjeti na kupusu. Neka piletina i naravno brat krekere, koji su za mene previše konvektivni, jer su previše tvrdi i malo ribanog sira na vrh. Znam da Margot to obožava. Napravit ću proljetni poklon za Margot. Neće biti Cezar, prijatelju. Mislim da će joj se svidjeti moje jestivo cvijeće na dugim stabljikama. U srijedu pogledaj! Kakva super ideja! Nije ništa posebno. Evo, moje ideje stvarno je cool. Napravit ću salatu u paprici. Nacrtat ću sve sastojke unutra. Obavezno napravi jezik od krastavca, a od maslina ću napraviti oči. Pogledaj kakva mi je slatka žabica ispala. U redu. Da vidimo što si ovaj put pripremila. Rebeka, smislila si nešto stvarno, ali ima okus kao najobičnije povrće. Tvoja baka zna kako pripremiti ukusnu Cezar salatu, a ni danas nije iznimka. Vrlo je ukusno. Srijeda, jesu li to masline? Ne mogu ih podnijeti. Bako, čestitam ti na pobjedi. Napokon! Čekao sam tako dugo. Plačićima. Jednostavno kao kolač. Ja ću to napraviti. Ne mogu ništa obećati, ali ću pokušati. Kako se nositi s tim? Čemu služi krug? Vjerojatno nepotrebni detalji. Dragi, što radiš? Pogledaj kako se to radi.
Kotrljaj ga glatkim pokretima, zatim izreži krugove i stavi praznine na lim za pečenje. Uđite u pečnicu, budući kolačići. Mogu učiniti bilo što. Da, kolačići su okrugli, zar ne? Dakle, možeš jednostavno izrezati krug iz tijesta i ne brinuti se. A najvažniji sastojak su Skittles bomboni. Nemam ništa protiv da prigrizem takve kolačiće. Odlično si to napravio, draga. A kako su moji kolačići? Bez pretjerivanja, kao i uvijek, savršeno. Neću ostaviti komentare. Evo mojih kolačića. Ovo je umjetničko djelo. Majstorova ruka odmah je vidljiva. Samo pogledaj kakva nevjerojatna kućica od medenjaka imam. Usput. Hvala za ideju. Ukrasit ću krov sa Skittles. Eto, završni dodir, šećer u prahu. A moja kuća izgleda kao da je prekrivena snježnom pahuljom. Ne mogu vjerovati svojim očima. Dragi, ovo nije za tebe. O ne, izgleda kao mali požar. Moramo hitno uzeti kekse. Možda ih još možemo spasiti. O ne, čini se da ovdje nema ništa za učiniti. I ovo su kolačići? Nisam siguran da to uopće možeš jesti. Pa, što imamo ovdje? Vau, kućica od medenjaka. Tako lijepa i tako ukusna. Mislim da ova kuća ima jedan. I ne bi moglo biti drugačije. Profesionalac. A sada želim hamburger i to brzo. U redu. Mogu to napraviti. Iako, možda ne. Je li to mišje meso? Kakva grozota. Znam. Umjesto ovog gadnog mišjeg mesa možete koristiti ukusnu i primamljivu čokoladnu pastu. Ispada odlično. Savršeno. Kako su drugi? Tako savršene lepinje. Ali treba ih ispržiti. Hrskava kora će biti vrlo korisna. Što ti znaš o hrskavoj korici, bako? 1, 2 i burger je gotovo gotov. Impresivno, ali najvažnija stvar u burgeru je sočna pljeskavica. Posudit ću meso miša. Hvala. I sada trebaš staviti buduću pljeskavicu u tavu i malo pričekati. O moj Bože. Draga, što radiš? Smiri se. Bako, imam sve pod kontrolom. Samo sam odlučio popržiti marshmallowse i dodat malo pikantnosti svom burgeru. A sada je na redu marmelada. Razvaljaj na vrh i pritisni jače. To je cijeli recept. Kako ti se sviđa? Zašto ovo rivalstvo, ako ja i dalje napravim najukusniji burger? Samo pogledaj ove pljeskavice. Dodat ću još slanine. Nikad previše mesa. A sada ostaje samo složiti povrće i sir u slojeve. Slažem se da je jedan sloj vrlo dosadan, ali ako napravite puno slojeva, to će biti ono što trebate. Da, ja sam ovdje jasan favorit. Ispalo je. Apsolutno sjajno. Oh ne, neću izgubiti. Pažljivo rasporedite sastojke. A sada umake. Nema potrebe štedjeti. Radimo to iz srca. Kakav sladak burger. Izvucimo jeftinu zlatno smeđu koricu. O, dragi, nešto nije u redu. Hajde. Pako, pogledaj kako sam super napravio. Tada! Wow, što ima John? Veličina! Trokatni burger je nešto što želim brzo isprobati. Kako je sočno? Nevjerojatno. Sad ti, prijatelju. Oh, sve se raspalo. Dobro, jer ima još jedan burger. Izgleda vrlo... primamljivo. Hajde da probamo. Marmelada i Nutella. Odlično, ali šefov burger pobjeđuje. Čestitamo. Da! Pa, znaš, više nije tamo. Ovaj
put želim nagece. Hoćeš li moći to napraviti? Lako. Bako, probudi se! Gledaj, Jennifer želi nuggets. Naravno. Prvo treba uliti malo ulja u tavu. Bako, hoćeš li podijeliti ulje sa mnom? Hvala. Čudno, zašto se ne izlijeva? Vjerojatno treba jače protresti. Ajde, molim te. Ups, nešto je očito krenulo krivo. Dragi, tko to tako radi? U redu, glavno je da je ukusno. A da bi uvijek bilo ukusno, kuham s ljubavlju. Piletinu treba marinirati. Da biste to učinili, umutite jaje. Umočite komade piletine u njega, a zatim ih uvaljajte u krekere. Odlično. Sada možete pržiti. Tako ukusno. I kakav miris? Zar ne želite probati, šefe? Ne. Imam nešto za obaviti. Moji nageci bit će iz najvišeg razreda. Izgledat će kao komadi zlata. I naravno, serviranje je također umjetnost. Treba biti spektakularno. Znam, kad ti se ne da mučiti s kuhanjem, možeš uzeti gotovu hranu. Zamotat ću nagetse u sir, a zatim ću napraviti najukusniji krušni omot od Cheetosa. Da bih to napravio, dobro ću izlupati ovu vrećicu. Draga, pazi. Ne tako jako. Čini se da je uspjelo. Vidjet ćemo. Da, odlično. Sada dodajmo Cheetose u krokete i stavimo ih u tavu. Već osjećam taj nevjerojatan okus. Ne želim to ni dati djetetu. Skoro sam zaboravio. Pa, kakvi su to nageci bez... Peči. Sada je savršeno. O, moj Bože, kako je super! Jesu li to zlatni grumeni? Ima najobičniji okus. U redu, probat ću sljedeći. Da, ove mi se puno više sviđaju, ali još ima nekih preostalih. Crveni, super. Ovdje su i Cheetosi. Ovo je definitivno pobjednik. Kura! Pobijedio sam! Jesi li vidio? Jesi li vidio? Pobjeda! Možeš li napraviti picu? Želim sudjelovati. Nema problema. Meni ne bi smetalo. Pizza. To mogu napraviti. Pasta od rajčice je potrebna ovdje. Malo kapnemo. Idi na Komad to! i nježno razmaži žlicom. I sada sir. Što više sira, to ukusnije. I peperoni. Ne želim ometati, ali... Pogledaj, ja sam šef koji leti dolje. Nije poletjelo. Nemoj se uzrujavati, draga. Evo, uzmi novi komad. Hvala, bako. Znam. Nema dosadnog paradajz pirea, već marshmallow pasta. Natočit ću cijelu žlicu tako. I sada na picu. I naravno, Skittles. Oni nikad nisu suvišni. Pa, gotovo sam. Da, odmah se vidi ruka neprofesionalaca. Moja pizza će biti najzdravija. Nema dosadnog bijelog tijesta. Učinit ću je spektakularnijom bojanjem u crno. Prekrasno! Pogledaj to! Mogu više od toga. A sada razvaljamo bazu. Podlogu treba namazati posebnim umakom od rajčice. Tada će pizza biti jednako ukusna kao u najboljim talijanskim restoranima. Stavit ću malo sira na vrh. Odlično! A sada je vrijeme za škampe. I da ne budu sami, dodat ću školjke prijateljice. Jelo visoke kuhinje je gotovo. Pripremite se za uživanje. Koliko će to trajati? Mislim da je gotovo. Savršeno! Hajdemo probati pice. Bellissimo. Tako dobro. Dobro. Još nije gotovo. Vidjet ćemo. Kako zanimljivo izgleda. Fuj, što je to? Jesu li to pravi mišići? Neću probati. Ali ovo je zanimljivije. Izgleda kao Skittles. Izgleda bolje nego što ima okus. Ali ova pizza izgleda potpuno normalno. I tako dobro miriše.
Kakav nevjerojatan okus? Da, ovo je pobjednik. Čestitam, bako. Oh, zaslužena pobjeda. Iri, moja pizza je bila bolja. Bez komentara. Brzina. A koje jelo ti se... Ovo je tipična srednja škola za sirene i morske ljude. Ovdje, kao i svugdje drugdje, postoje super popularni dečki i obični štreberi, baš kao Tiffany. Tiffany je zaljubljena u glavnog frajera škole, morskog čovjeka Jimmya. U svojim snovima zamišlja kako je primjećuje i nudi joj da postane njegova djevojka. Ali postoji jedan problem. Jimmy to nikada ne bi učinio u stvarnom životu. Oho, Tiffany, ali nemoj se previše nadati. Što je to? Jamie? Što? Riba! Kakva odvratna stvar! Jesi li to napravio da me ismiješ? Ali zašto? Osramoćena sam. Kako ljubiš ribu? O, Tiffany, je li ovo tvoj novi dečko, gospodin Grgeć? Ne želim više ići u školu. Zašto me ne voli? Zašto mi to radi? Mrzim ga. Tiffany, što nije u redu? Provjeri svoje društvene mreže, Molly. Tiffany, zašto si poljubila ribu? Jadna stvar. Žao mi je zbog toga. Ali Tiffany, imam ideju. Ne brini, draga. Popravit ćemo sve. Što ako te učinimo tako lijepom da svi žele biti tvoji prijatelji i izlaziti s tobom? A imam plan. Klikni gumb. Wow, moja soba ima šminku, odjeću i dodatke. Wow, ovo se nikad prije nije dogodilo. Je li sve ovo za mene? Molly, uskoro obojimo moju kosu. Upravo sada. Međutim, nijedna količina šminke ne može sakriti moje akne. Kako ih se mogu riješiti? O, istisnut ću ih. Tiffany, nemoj ni pomisliti. Ne možeš to učiniti. O, kakav nered. Tiffany, što si učinila? U redu, pomoći ću ti. Ne miči se. Trebam puža. Sluz puža pomoći će da vaša koža zasja, ujednačit će ton i ukloniti sve prištiće bez istiskivanja. Samo tako, pričekaj još nekoliko minuta. Tvoje lice će se promijeniti. Ne vidim ništa. Trebam naočale. Trebaš leće. Hajde. Vau, sve vidim jasno. Vau, i sada jasno vidim svoj brk. O, kako da ga se riješim, Molly? Imam ideju. Trebamo grijač za vosak. Zagrijmo ga i onda stavimo vosak unutra. Vau, to je zanimljivo. Jao, moj prst. Opekao sam se. Tiffany, zašto bi to dirala? Nisam još ni stavila vosak unutra. A sada kada se vosak topi, uzet ćemo pamučne štapiće. Umočit ćemo ih u vosak i staviti ih u tvoje uši, nos i između obrva. Ne brini! Riješit će se sve dlake. Čekamo nekoliko minuta da se stvrdne. I onda povučemo. Da, ljepota zahtijeva žrtvu. Ali neće biti dodatne dlake. I na kraju neću ti dopustiti, boli. Znam što trebam učiniti. Kljuc, odlično, sada povlačimo. I uspjelo je. Oh, wow! Pogledaj to, tako glatko. Šokiran sam, sve je tako super. Čekaj, moji zubi. Oh, ne brini zbog toga. I to se može popraviti. Uzimamo četkicu i pastu s ugljenom. Širi i čisti čak i najprljavije slučajeve. Trljaj. Sada ostaje samo isprati usta vodom iz irigatora. I uklonit će svu pastu. Divno! Wow! Moji zubi su opet bijeli! Što je to? Zapeo je! Moje usne! Molly, pomozi mi da se toga riješim! Zaglavila sam. Sada. Hajde. Povuci. Povlačim, ali uklonila sam ribu s tvojih usana. Oh, super! I sada sam tako lijepa i moje usne su tako velike.
A sada kozmetika. Napravimo ti prekrasan make-up. Imam ogromnu kutiju s raznim kozmetičkim proizvodima ovdje. Wow, što je ovo? Pogledaj tebe, usuđuješ se. Tiffany, vrati to. Nisu igračke. Ja ću ti sama napraviti šminku. Uli puder ovdje. I sada nanesi tanak sloj na lice. Sprej, ne miči se. Gotovo sam. I savršeno. Hej, što je s mojim obrvama? Gledaj, imam ideju kako ih istaknuti. Uzmi šablonu za obrve. Ja mam. Drži ovako, a ja ću ih obojiti. Upravo tako. Tiffany, pogledaj. Wow, prekrasno je. Moje obrve nikad nisu izgledale ovako dobro. Što je sljedeće? Sada trebam narukvicu sa sjenama. Stavi to na moju ruku, otvori i sada mi dopusti da obojim tvoje kapke. Ružičasta ti dobro stoji, Tiffany. Pogledaj to, ali još nisam završila. Trebamo svijetli eyeliner. Stavi ga baš tako. I sada malo ružičastog sjajla na tvoje usne. Savršeno. Tako svjetlo. Onda obojimo tvoje trepavice. Wow, tako su duge. Savršeno je. Zadnji dodir je malo šljokica. Wow, tako lijepo. Previše sekvenci. Wow, sjajim. Pogledaj to. Sviđa mi se. Tiffany, tvoje pletenice su grozne. Treba ti fora frizura. Pala mi je ideja na pamet. Otpustimo pletenice. Što je ovo? Lizalica u tvojoj kosi. Pronašao si ga. Izgubio sam ga prije mjesec dana. Ukusno. U redu, natrag na kosu. Wow, ovdje je puno ukosnica. Različitih. Zašto ti treba toliko? U redu. Sada počešljajmo tu kosu. Tako dobra četka, zar ne? Sada nanesimo pjenu. Što više, to bolje. Pomoći će da ti kosa bude glatka i poslušna. Sada to trebamo rasporediti češljem. To je tako zabavno. Da, jest, ali je također učinkovito. Baš ovako. Češljamo tvoju kosu s tom pjenom. Sada ostaje samo da ga osušimo. Stavimo posebnu kapu na kosu i pričvrstimo sušilo za kosu. Wow, to je tako zabavno. Sviđa mi se. Pa, to je gotovo. Wow, želim vidjeti. Kako lijepo. Moja kosa je ružičasta. Hvala. Ali zar ne misliš da je to sve? Jer trebamo napraviti lijepu frizuru. Pogledaj to. Molly, učinila si da izgledam prekrasno. A što je ovo? Cool pletenice. Sviđaju mi se. Tako su ružičaste i slatke. Pristaju mi. Je li to sve? Nakit. Kako lijepo svjetluca. Sada pronađimo ti odjeću. Isprobaj ovu jaknu. Ne, što kažeš na ovo odjelo? Izgledat ćeš kao zaštitar. Glupost. I što je ovo, radna uniforma? Ne. Pogledaj to. To je elegantnije. Da, u pravu si. A što je s mojim donjim dijelom? Pa to nije problem. Dopusti mi da popravim tvoj rep, sada bi trebao biti ljepši. To je druga stvar. Sve blista prekrasno. Ovo je točno ono što smo trebali. Wow, Molly, ne mogu se prepoznati. Izgledam tako lijepo. Hvala ti. Moram brzo do škole. Ti si sjajna prijateljica. Tko dolazi? Čekaj, što? Tko je to? Izađi. To je Tiffany. Tako je lijepa. Nemam riječi.
Bog svima. Izgledaš nevjerojatno, Tiffany. Hoćeš li izaći sa mnom na spoj? Sastanak? Naravno. Dođi ovamo, Jimmy. Sada poljubi jastoga. Wow, imaš snažne, čekaj što? Kljove? Poljubio sam jastoga. Sada znaš kako nekoga namjestiti. Sada ti se cijela škola smije.